Mladi kosa, coštra kosa, dođi mala do kosa. Strijanica 2023. Dani kosidbe na Kupresu od 26. lipnja do 2. srpnja 2023. Izložba narodnih nošnji. Mala etno radionica za djecu Kupreška kućica. Film od zrna do slike autora Branka Ištvančića. Sajam rukotvorina, suvenira i domaćih proizvoda. Etno festival Moj Ivane Kupres 2023. Županijska stočarska izložba. Kulturno-umjetnički program. Sportska natjecanja. Viteško natjecanje kosaca. I galopska utrka konja. Organizator općina Kupres. Suorganizatori javna ustanova Hrvatski dom i javno komunalno poduzeće Kupres. Medijski pokrovitelj Kupreški radio. Ulaz besplatan.